Uvođenje redovne autobusne linije između dva broda, otvorenija granica za lakši prijelaz stanovnika oba grada, suradnja za dostupniju zdravstvenu skrb i obrazovanje, samo su neke od tema o kojima su razgovarali Špicer i Jovičić. Priliku za još bolju suradnju vide u pripremi zajedničkih prekograničnih projekata za kandidiranje prema fondovima Europske unije. Grad Brod se ovdje jako trudi u IPA projektima, u predpristupnim fondovima. Siguran sam da mi sa svoje strane ćemo to moći jako puno pomoći, da će to biti ideja s obzirom da evo u svome timu stalno naglašavamo da imamo stručne ljude koji znaju privlačiti europske fondove i novce. Ako su oba susjeda zadovoljna, to je samo znak prosperitetka, napretka. I ono što želim ponoviti, ne smijemo biti zatvoreni zapravo neke svoje granice uske, neke svoje interese. Moramo biti otvoreni kako bi stvarno služili svome narodu na jedini pravi mogući ispravni način. Mi smo mali grad, ali smo vrlo zainteresovani za saradnju sa Slavonskim Brodom. Slavonski Brod doživljavamo kao nekako dio nas samih i ne možemo nekako ni da zamislimo život ovdje, a da nam nije u zaleđu Slavonski Brod. Oslonce našim na Slavonski Brod i zajedničkim interesom, znači za razvoj i korištenje ovih fondova, svakako možemo učiniti jedan dobar iskorak i jedan napredak, što ja svakako očekujem od budućeg, odnosno gradonačelnika, ako prođe na izbore, naravno. U fokusu razgovora bilo je i pitanje rafinerije, koja umjesto problema može biti prilika dobre suradnje. Ono što mi možemo zajednički je upornim djelovanjem prema vrhu vlasti, preko vlade. Evo, mi znamo da i hrvatska vlada i predsjednica Republike već u nekoliko navrata su se bavili ovim pitanjem, da su bili razgovori sa ministrom Lavrovom u Rusiji. I dakle, na nama je da vjerujemo da će se napokon doći do rješenja toga. A ono što mi možemo sa svoje strane, zapravo jednim mirnim putem, ali vrlo uporno, stalno postičati, razgovarati i pregovarati dok napokon se taj problem ne riješi. Ne slažem se sa činjenicom, ja moram i ovaj put istaći da je situacija u pogledu ekološkog gora, ona je bolja, ali evo, moramo vjerojatno biti svi strpljivi. Na vidiku su određeni pomaci što se tiče toga i želim da se to desi što prije. Rafinerija ne treba biti tema ili previše tema ili jedino nešto što veže Slavonski i naš Brod, nego treba biti jedno pitanje kojim treba svi da zajedno doprinesemo da se ono što bolje i uspješnije riješi na dobrobit svih naših građana. Prekogranična suradnja je nešto što Europska unija potencira u regionalnom razvoju i iz čega se, smatra predsjednik vijeća općine Brod, mogu ostvariti odlični projekti od obostranog interesa za kvalitetni život stanovnika oba grada na rijeci Savi. Aktivni učešće u predpristupnim fondovima i korištenje svih tih fondova gdje bismo mi kao manja općina bili partner ili saradnik, gdje bismo mi iskoristili nekakve te beneficije, a još jedna je važna stvar za građane općine Brod da u narednom periodu otvaranje jedne trake pograničnog prometa na graničnom prijelazu radi ove poznatih tih gužvi. Upravo je olakšavanje prilaza preko granice stanovnicima oba broda i u budućem šengenskom režimu jedno od važnih pitanja na koje treba imati usuglašene odgovore s obje strane. Moramo biti jako pametni i sugerirati svoje vladi i resornom ministarstvu da imamo ovdje tu fluktuaciju ljudi koja na dnevnoj bazi vrijedi od nekoliko tisuća i da stvarno moramo naprosto ući u taj sustav gradova koji će imati taj olakšani prijelaz. To je nešto što se moramo boriti zapravo od samoga početka i kad taj Schengen bude, kad stupi na snagu, mi naprosto moramo biti spremni. Načelnik Jovičić i predsjednik vijeća Mijić iskazali su potporu Hrvoju Špiceru u izbornoj utrci za gradonačelnika Slavonskog Broda, naglašavajući kako treba poštivati volju birača na lokalnim izborima, a čije rezultate u općini Brod također iščekuju s velikim interesom.